Tri vježbe za noge. Sad ću vam pokazati tri vježbe koje možete raditi za donji dio tijela. Znači, radit ćete, prva vježba je iskorak sa jednom na jednoj strani, druga vježba je iskorak sa druge, pa onda tako i čučnjeve. Znači, sad ću vam pokazati, znači, možete napraviti, znači, vlastitim tijelom. Ako vam je problem se spustiti dole, možete si uzeti stolicu ili blizu zida. Znači, ono što je bitno da budete stabilni. Znači, ako niste stabilni, onda si uzmete nešto blizu. Ja ću vam pokazati, imam tu paralelu. Znači, slobodno, ako možete bez toga radite normalno, ako ne, slobodno si pomognete. Imam ja paralelu, možete imati zid ili možete imati neku stolicu u tom. Krećemo, znači, prva vježba. Znači, napravimo jedan iskorak. Gledajte da između lijeve i desne noge bude razmak 20-30 cm, koliko su vam širina kukova, napravite iskorak prema nazad, iz ove pozicije se uhvatite. Znači, ako se držite sa desnom rukom, vi mene gledate možda kontra ili kamera kontra, ali slušajte me, ako se držite sa desnom rukom, znači lijeva noga je ispred. I lagano se spustite koliko god možete i lijepo se vraćate gore. Pokušajte što manje poravati noge, da imate mali neki napor na mišićima. Lagano se spustite dole koliko god možete i vraćate se gore. Naravno, ako nemate problema s koljenima, ako imate problema s koljenima, to su vježbe koje nećete raditi. Možete, ako vam opušta, ako vas ne boli. Znači, ponavljam, idete lijepo dole i si pomogate. To možete raditi među 10-12 puta. Druga vježba, ista stvar, znači samo vraćamo s druge strane, znači idemo s ove, isto tako spuštamo se dole i lagano se dižemo gore. Isto 15-10 do 12 puta. Bitno je da kad idete prema dole, da tijelo ne ide napred, znači da tijelo bude cijelo vrijeme, tijelo da bude cijelo vrijeme lijepo ravno, da prsa bude vani, imate da tu ruku. Znači lagano se pomognete ako treba. Treća vježba su čučevi, slobodno raširite malo više noge, prsi su lijepo prema vani, koljena su prema vani, imate ove tu da se isto naslonite, lagano se spustite i lagano se gore. Ako možete bez toga, naravno bez toga se ništa, lagano se spustite i lijepo gore. Isto to može trajati čak i 15 i više puta. Znači, što se tiče iskoraka, ako nemate problema s koljenima, da nemate nikakve poteškoće, znači 10-12 puta jedna strana, 10-12 puta druga i onda te čučeve možete 15 čak i više. 3 do 5 kruga, uzmite si neku pauzu, znači naravno minutica ako treba između serija do serija, gledajte da se spuštate dole što pravilnije, znači gledajte uvijek leđa, prsti su vani ravno da gledate, nemojte se zatvoriti ovaj i da bude ono što pravilnije, znači do bola. Ako imate problema, nemojte te vježbe nikako raditi.